report. First speaker, Mrs. Bozan. Europska unija u osnovi je tržište od 500 milijuna potrošača. Stoga se potrošačka prava moraju smatrati jednim od temelja unije. Cilj ove regulative je povećati razinu zaštite potrošača, što će u konačnici doprinijeti povećanju potrošnje i gospodarskom rastu. Nacrt programa predviđa nekoliko konkretnih kvalitetnih mjera. Unapređenje sustava upozorenja na štetne proizvode RAPEX je od ključne važnosti jer se pokazalo učinkovitim. Europske i nacionalne udruge za zaštitu potrošača smatram da treba i dalje materijalno pomagati, budući da su se u nekim slučajevima pokazale da su i učinkovitije od službenih tijela. Isto tako, podržavam povećanje sredstava za financiranje europskih potrošačkih centara kao mjesta za rješavanje prekograničnih sporova. Osim na informiranost, potrošači imaju pravo i na jednakost, zato moram naglasiti kako naš posao po ovom pitanju neće biti gotov dok god svaki proizvod ne bude iste kvalitete u svim zemljama Unije. Hvala. Mr. Vallejo.